Zbog pogoršavanja epidemije koronavirusa u Primorsko-goranskoj županiji otvara se novi COVID odjel u zgradi klinike za otorinolaringologiju i kirurgiju glave i vrata s dodatnih 27 postelja. Iako postelja i u ovom trenutku ima dovoljno, ali želimo biti sigurni da ćemo i u vremenu koje je pred nama, sve naredne dane, idući vikend, da ćemo moći odgovoriti na zdravstvene potrebe naših stanovnika. U Riječkom KBC-u trenutno je zbog COVID-19 hospitalizirano 132 pacijenta, od čega ih se 18 nalazi na respiratoru. Tijekom jučerašnjeg dana preminule su nažalost dvije osobe s prebivalištem u Primorsko-goranskoj županiji, te još tri s prebivalištem izvan županije. Vidimo u ovom valu su zapravo teške kliničke slike puno češće, pacijenti su mlađi i od 0 do 24 brinemo o svakom pacijentu na najbolji način. Od 3500 zaposlenih u Riječkom KBC-u 300 djelatnika nema COVID potvrdu, stoga se dva puta na tjedan testira. Što znači da smo zapravo na preko 90% procijepljenosti, odnosno zaštite po administrativnom tipu, koja znači zaštitu za sustav. Riječki KBC je djelomično u hladnom pogonu. Ono što je neupitno, sve hitnoće, onkološki program, sve ide normalno i trudit ćemo se i dalje balansirati na korist ne samo COVID pacijenata, što je neupitno, nego i na korist potreba svih ostalih bolesnika. U Primorsko-goranskoj županiji zabilježeno je 626 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a 329 osoba je ozdravilo. Time broj aktivnih slučajeva iznosi 3803. Tijekom jučerašnjeg dana obrađeno je 2015 uzoraka briseva, a udio pozitivnih unutar tog broja iznosi 31,07%. U Hrvatskoj je zabilježeno 7315 novih slučajeva, a preminulo je 50 osoba.